Sa brojem 6, Darko Nejašević. Sa brojem 25, Ognjen Bakić. 32, Alen Grgić. I sa brojem 37, Adrian Leon Barišić. Ivan Cvijanović sa brojem 34, umjesto Jurčevića. Mihret Topčagić sa brojem 30. Utakmica je završena pobjedom Bijelo-Plavih od 2:0. Mance i Topčagić bili su danas strijelci. Hvala vam što ste i ovaj puta bili u Gradskom vrtu, gdje vas naravno očekujemo i u subotu kada i službeno počinje nova sezona i novo državno prvenstvo utakmicom između Osijeka i Gorice. Početak je u 19 sati. Hvala vam lijepa i doviđenja.